Nakon ovih zanimljivih informacija, današnji petak započinjemo na najslađi mogući način, Čokofestom. Svakako možemo reći kako su ovogodišnji favoriti na ovom festivalu čokolade, čokolada ni manje ni više nego sa čvarcima. Mislim da će se naši Slavonci jako obradovati kada čuju, ali i okuse upravo tu čokoladu. Osim te ima i za naše ljude sa Primorja, to je čokolada sa pršutom. A ako vam za vrijeme jedenja čokolade i to i u velikim količinama možda otpadnu zubi, možete se poslužiti upravo ovakvim umjetnim zubima koji su također sastavljeni od čokolade. Možda bijelina nije toliko dobra kao od prirodnih zubi, ali vjerujem da će poslužiti. Ovdje se doista ima što vidjeti i za okusiti. Osim čokolade može se okusiti i razne vrste kave, a s nama su ovdje i divni umjetnici koji ovdje zapravo rade mnoge rukotvorine, od čokolade, od ovih starinskih kolica do šivaće mašina. Upravo se rade jaja za jednog mladog dinosaura. S nama je i Pepo Zorić, dobar vam dan. Evo recite nam zapravo na koji način ovo sve izrađujete. Čujte, evo, postoje kalupi koji su od silikona, ovako u te se kalupe stavi čokolada, ne? I onda se to ohladi i onda se polako ti kalupi otvore, izvadi se čokolada iz njih i ručno se sve obrađuje, ne? Što sve točno ovdje izrađujete? Što je, kolica su izrađena, šivača mašina izrađena, što se trenutno izrađuje? Sad trenutno izrađujemo dinosaura koji će se izleći iz ovoga jaja, izrađujemo Walt Disney, znači poklon dječji za neke rođendane, izrađujemo srca, vidite, izrađujemo za Valentinovo, izrađujemo ova jaja koji će biti poklon unutra. Znači vi možete kupiti neki zlatni prsten, neku ogrlicu za svoju curu, stavite ga unutra, mi vam to spojimo sa čokoladom i lijepo vam zapakiramo jedan prekrasan poklon za Valentinovo. Ne? Koliko je potrebno da se tako nešto izradi i koliko to može dugo trajati? Osim ako se ne pojede. Da, za jestivo je 6 mjeseci, znači to je jestivo. Može trajati, ako ga mi zalijepimo na pravi način, može trajati do 10 godina kao figura u kući, ali onda poslije 6 mjeseci nije jestivo. Znači ova jedna figura za izraditi treba recimo nekih 30 minuta, ne? Znači jer je sve ručni rad. Ona nije još gotova, možete pristojati sad kad izrađuje, evo maestro sad izrađuje ovo di paspe i sad ga treba cijeloga obraditi. Ne? Evo, hvala vam najljepša, a ostale sve servisne informacije gdje točno možete doći ako ste slučajno gladnili i ako želite vidjeti što se sve ovdje izrađuje, reći će nam naša druga gošća, ona je direktorica ovog Coffee i Choco Festa. Sanja, dobar vam dan. Evo, recite, nismo spomenuli gdje smo točno i gdje zapravo posjetitelji mogu doći. Mi se nalazimo u Hrvatskom društvu likovnih umjetnika Popularnija džamija, na Trgu žrtava fašizma. Kada se sve može doći, od kada do kada traje ovaj festival, da li je ulaz besplatan? Ulaz je besplatan, radno vrijeme je od 10 do 21 sat, u subotu do 22 sata. Koliko će zapravo čokolade biti utrošeno ovdje ovih dana? Vidimo ovdje se svašta izrađuje. Koliko je izlagača? Izlagača je negdje oko 25. Točne količine čokolade ne možemo predvidjeti jer to ovisi o našim posjetiteljima, ali u svakom slučaju bit će velike količine. Evo recite mi još zapravo osim čokolade ima i raznih vrsta kave. I također posjetitelji mogu sudjelovati na radionicama. Da, mi smo ove godine spojili festival kave i čokolade, tako da ovdje su naši najjači brendovi tipa Ili, Bar Cafe, Frank, Arabeska, Cafe Richard. Što se radionica tiče, imamo jako zanimljive radionice sparivanja čokolade i vina, zatim sparivanje čokolade, konjaka, kave i cigara. Tako da, za svakog po nešto. Hvala vam najljepša. Evo ma što drugo reći, vidjeli ste dragi gledatelji, sve čokolade u izobilju, kave u izobilju, ulaz je besplatan, dođite, degustirajte, a nešto kupite i ponesite doma.